Današnja preskonferencija možemo je započeti sa jednom dobrom viješću, to ste vjerojatno svi već i vidjeli, komunicirano je na našoj Facebook stranici. Dakle, imamo novu pročelnicu za financije i proračun, Ivana Kraljević Radalj, izabrana je kao najbolji kandidat nakon testiranje i bodovanje od strane povjerenstva. Ja vam ovom prilikom čestitam još jedan put i koristim naravno priliku kao da izrazim dobrodošlicu u našem timu. To je prva vijest. Druga vijest koju sam htio danas zapravo komunicirati s vama je vezano uz turističku zajednicu. Dakle, javnost je već upoznata i pisali ste o tome da se paralelno vode tri nadzora u turističkoj zajednici. Rezultati dva nadzora su tu i čekamo još rezultat od strane MUP-a koji je bio započet na bazi anonimne prijave. Što se tiče ovog prvog nadzora, Ministarstvo turizma i sporta je dala svoje izvješće i to izvješće je uglavnom pozitivno. Imamo dva manja nedostatka koja trebamo otkloniti, to je usklađivanje poslovnika o radu skupštine. To je trebalo napraviti 10 mjeseci od donošenja zakona. Zakon je donesen, stupio na snagu 1.1.2020. I to će se napraviti daljnji rok, mislim nekakvih 60 dana je dan rok po zakonu da se napravi to usklađivanje. Drugi nedostatak se odnosi na objavu na mrežnim stranicama turističke zajednice o godišnjem programu rada. I to je također rok od 60 dana da se ispravi taj nedostatak. Ja sam također naručio poslovnu analizu, to je bilo dakle direktno što je mene interesiralo kako je stanje u turističkoj zajednici. Ta poslovna analiza je upravo dovršena. Bila je vezana uz naglasak na novčane tijekove za razdoblje 2019. i 2020. godine. I tu bih istaknuo, mislim, ta će analiza biti dostupna i javno. Objavit ćemo je čim je dobijemo u konačnom potpisanom obliku. Ali neke dvije stvari samo bi kratko evo, možda to istaknuo, koje odmah upadaju u oči, a tiču se projekata koje se odnose na Božićni grad i crafting, gdje je evidentno da je turistička zajednica preuzimala na sebe neke troškove koje po mom mišljenju nije trebala preuzimati. A odnosi se, mislim, činjenično je da se po tim projektima ti troškovi su se po meni trebali dati dalje poslovnim subjektima koji su se javljali na natječaj i koji su ostvarivali dalje prihode na osnovu tih projekata. I sljedeća stvar, druga stvar koja bode u oči, to je veliki, dosta zaista veliki ugovor koji je zapravo podijeljen u dvije različite ugovorne stavke sa poljskom firmom iz Krakova, čija vrijednost je da se do kraja realizirao taj projekt bila otprilike 80.000 eura. Dakle, to su možda dvije stvari koje upadaju u oči. Kažem, cijeli izvještaj će biti dostupan na web stranici čim ga dobijemo pečatiranog i službeno poslanoga i onda ćete možda moći detaljno provjeriti sve te stvari. Evo, ja neću dalje puno duljiti, naravno otvoren sam za sva pitanja, ne nužno samo o ovim temama. Zato sam danas ovako vesel da ako imate bilo kakvih pitanja, nismo se dugo družili skupa, a meni je druženje s novinarima izuzetno bitno, pa evo, slušam. Nisam čuo vrijednost ugovora. Vrijednost ugovora je nešto iznad 80.000 eura. Dakle, ako bi se do kraja realiziralo, znači da još nije do kraja realiziran, ugovor je potpisan tamo 2017. godine, točno ću vam reći. A što ako se prekine? Znači prvi, djelomično on već konzumiran, sad ćemo vidjeti, to je sad na meni kao predsjedniku da vidimo kakvi su daljni koraci, ja još nisam ulazio detaljnije u tijelu priču, recimo prvi ugovor je sklopljen 2017. u prosincu na 26.500 eura, što je uvećano sa pripadajućim PDV-om 32.000 eura i 500, nakon toga drugi ugovor na 14.000 eura i 200 plus sa PDV-om je 17.000 eura i onda još ugovoreno da se takozvano mjesečno održava. Mislim da je to za ovu aplikaciju. 350 eura za mjesečno održavanje. 350 eura kroz 3 godine, to vam ispada otprilike 30.000 eura, znači ukupno 50 i 30, otprilike 81.000, samo malo točan iznos je.
točan iznos je 81.057 eura. A da li se može povući neka usporedba? Koliko bi takva aplikacija ovakve vrijednosti, koliko bi stala na tržištu? A ne znam, ja vam mogu reći iz nekog vlastitog iskustva. Ja sam radio malo napredniju aplikaciju od te. Ja ne znam, je li ona mene izašla ukupno, ne znam, 30-40 tisuća kuna, govorim, ne eura. Oko 15.000, ali dobro, ja sam tu aplikaciju radio 2020. dok još nisam bio gradonačelnik, ali ovo je razlika u 3 godine, tehnologija napreduje, ali opet mislim da je do duše malo velika, značajna je razlika u odnosu na taj potpisani ugovor i ono što su moje nekakve iskustva sa radom aplikacije. Mislim da ponekad aplikacija ne radi. Pa ne koristim iskreno tu aplikaciju. Prije nekoliko dana kući i nije radila. Čula sam da je prošlo ljeto isto kod takve situacija, ali poslije se nešto pogleda. Imali smo pritužbe, da, još ne znam, davno prije, u toku ljeta, na iPhone-u nešto nije radilo ili... Sad ne znam točno. Kako se realizira vam dobih 80 tisuća ste rekli? Realizirano je, evo sad ću vam točno reći. Ukupno iskazano troškovi koji su prihvaćeni od strane turističke zajednice 411 tisuća kuna, plaćeno je 305 i ostaje visiti još jedan račun koji je proknjižen, a nije plaćen od 105 tisuća kuna. 305 plaćeno. Kako? 305 tisuća kuna plaćeno. Tako je, 305 tisuća 981 kuna je plaćeno. A što se tiče ove istrage Božićni grad i ove firme što su sudjelovali, primjer, u velikoj kućici Božićna, to gotovo nije. Evo, to ne znam, znači čekamo, znači tri paralelna nadzora su provođena, jedan je bio nadzor vezano za, po pritužbi, ja mislim, nekoga od strane turističkog vijeća, od strane ministarstva i sporta, koji nije radio već 8 godina nadzor na turističkoj zajednici, ali sad po toj pritužbi su radili, valjda je bilo sporno što sam ja kao predsjednik, kao gradonačelnik preuzeo ulogu predsjednika i 6 mjeseci nisam još imenovao nekoga za direktora, to je valjda njima bilo sporno i način održavanja turističkog vijeća, što smo rekli, ok, idemo sad stat, bavimo se važnim stvarima, neka turistička zajednica hibernira, odradi sezonu kako treba, bez nekakvih većih projekata. To je bilo moj nekakav stav od početka koji sam komunicirao čim smo preuzeli vlast i sam sam rekao da ćemo u roku 6 mjeseci, koliko mi zakon dopušta, provesti proces izbora novog direktora ili direktorice turističke zajednice i to ćemo i napraviti. Taj proces ističe, ja mislim, u 1. mjesecu, tako da ćemo mi sad kroz nekakvih 2 mjeseca krenuti u nekakve izvide i tako dalje. Čekao sam zapravo i ovu našu analizu financijskih tokova da znam gdje smo, šta smo, da vidimo šta i kako, na koji način dalje vući poteze. Što ne pitanje vezano za rad TZ-a, kaže se sastaviti turističko vijeće, ne znam, neko koje obično se radi financijski plan i program rada koncem godine, 11. mjesec. Tako je. Do kraja godine ćemo napraviti, mislim, napravit ćemo turističko vijeće najvjerojatnije u 11. mjesecu, ali do kraja godine ćemo imati plan. Na planu se već radi, dakle, njihove stručne službe su dobile, zadatak radi se, mi ćemo ga samo korigirati shodno nekakvim našim projektnim komunikacijskim ciljevima koje smo i zacrtali u kampanji, evo to je. Možete reći onako ukratko? Ne mogu još. Vizija u odnosu na rad do sada, odnosno plan i program rada, odnosno upravljanje turističkim zajednicama? Pa ja bih volio da na to mjesto... Što će se mijenjati? To će opet, znači mi ćemo samo postaviti neke... Moja ideja turističke zajednice u ovom trenutku je da vidimo gdje smo, dakle da podvučemo crtu, vidimo gdje stoji turistička zajednica, da možemo onda dalje opće planirati čime raspolažemo. Dakle, u ovom trenutku ja ne mogu točno reći gdje smo, šta smo, još nisam detaljno ovaj izvještaj pročitao, evo nisam ni mislio o tome govoriti, ali kako mi je došlo to, pa evo, možda koristim tu priliku pa da izvijestim javnost o tome. Ali definitivno mislim da na to mjesto treba doći profesionalna osoba koja će dalje u suradnji sa gradom i sa Antonijom i sa mnom vući određene poteze na dobrobit. Dakle, mi turizam kako smo i definirali u sklopu naše kampanje vidimo odmak od sadašnjeg stanja kojem turizam trenutno u Makarskoj je, a to je dakle elementi masovnog turizma koji su trenutno tu, želimo ih spriječiti, želimo se usmjeriti prema puno kvalitetnijim i onim selektivnim oblicima turizma. Evo.